A sada molimo cijenjenu publiku koja ne zna engleski da stavi slušalicu za prijevod. Službeni prevoditelji već su na svome mjestu, jer slijedi cijeli niz pjesama na nama najdražem engleskom jeziku. Whitney Houston danas, nažalost, zbog vulkanske prašine na Čenkovcem, nije mogla sletjeti, ali je zato telefonirala našoj Juliji Jančić, učenici 7B, koja će je dostojno zamijeniti. Ajmo, if I should say I would only be your way, so I'll go, but I know I'll think of you every second to you